Dame i gospodo, pozdravljam vas na ovoj konferenciji za medije. Pozdravljam naravno i svoje gošće, majke, predstavnice inicijative Djeca su naša budućnost, kojima saborske službe nažalost nisu dopustile da uđu u ovu dvoranu konferencije za medije. Ipak pozdravljamo ih i meni je iskreno žao što ne mogu stajati ovdje uz mene. Međutim, to ćemo svakako nadoknaditi onda sutra. Inicijativu Djeca su naša budućnost zdušno podržavam i mislim da ovakvu inicijativu je dužan poduprijeti svaki humanist, svaki demokrat i svaka, naravno, razumna osoba. U svezi navedenog, danas sam uputila dopis gradonačelniku Tomaševiću u kojem sam ga pozvala da odustane od svoje protucivilizacijske i bezosjećajne nakane. Neka si gospodin Tomašević malo pogleda mjere u Minhenu, u Budimpešti, u Štokholmu. Nažalost, Tomaševićeve odluke do sada opravdavaju moje strepnje i iz predizborne kampanje, da on ipak režimski kandidat. 6 mjeseci dugo je razdoblje i ne vidimo da je napravio bilo kakav iskorak u borbi protiv korupcije. Dapače, ništa do sada nije učinio. Kao gradonačelnik je mogao pokrenuti razrješenje korupcijske hobotnice u turističkoj zajednici grada Zagreba, što nije učinio. Mogao je pokrenuti raspetljavanje slučaja Todorić, koji živi u objektu koji nije kuća, već je po građevinskoj dozvoli hotel. A upravo se gospodin Tomašević prije 10 godina vezao za ogradu objekta, tražeći primjenu zakona. Postavlja se pitanje, gdje je gospodin Tomašević izgubio ideale? Gradonačelnik Tomašević, umjesto da angažira vrhunske neovisne stručnjake kako bi se grad Zagreb uredio kao istinska europska metropola, on je angažirao izvjesnog Nenada Bajakića koji u potpunosti diskreditiran jer je skupa s Miloradom Pupovcem uništio Tesla banku te proizveo ogromne gubitke. Nadalje, Hrvatska je članica Europske unije u kojoj postoje zakoni koji se moraju poštivati, a jedan od temeljnih postulata redovnog pravnog poretka jest da se stečena prava ne mogu ukidati. Ovo što tumači gospodin Tomašević, a što je u suprotnosti s temeljnim postulatima pravnog poretka, vjerojatno je rukopis njegovog koalicijskog partnera, predsjednika gradskog SDP-a Viktora Gotovca. I molim vas, ovo što ću reći nema veze s kvalifikacijom osobe zbog njezinog obiteljskog okruženja, ali ako je netko stekao poziciju zato što je nečiji nečak, a ne na temelju svoga znanja, onda se to mora jasno komunicirati. A upravo je gospodin Gotovac, po mojim saznanjima i spoznajama, svoju poziciju stekao na temelju svoga ujaka. No o tomu ću imati posebno očitovanje, ne bih sada o tome duljila. Dakle, ovdje želim jasno naglasiti da je retroaktivno ukidanje stečenih prava iz programa Majka odgajateljica protuustavno i protivno temeljnim vrijednostima Europske unije. Ukoliko netko krši zakon, u ovom slučaju gradonačelnik Zagreba, koji zasigurno ima pravne timove koji su ga upozorili na to da krši zakon, on čini kazneno djelo. Pozivam sve Zagrepčanke i Zagrepčane da se suprotstave ovom pravnom nasilju gospodina Tomaševića, jer onaj tko je protiv djece, on je i protiv budućnosti. Ja ću se osobno priključiti sutrašnjem prosvjedu s majkama odgajateljicama ispred Gradske skupštine u Ćirilometodskoj ulici ujutro u 8 sati, pa se nadam da se i tamo vidimo.